Ana Jusić, je li ovo tvoje prvo pojavljivanje u Zvezdama? Jeste, tako je, prvi put. Prvi put i došla do finala, ne znam ja kako. Opično se ljudi prijavljuju više puta, pa teško dođu do finala, ali mene zadesla takva sreća. Sada te prvi put vidim izgled, ponašanje, styling, u stvari ti si rođena za Zvijezdu i rođena za fotomodela, rođena na pravi način da se baviš nekim prepinjenim finim poslom. Da li je pjesma zaista tvoj izbor? Jest. Pored svih modela, pored svih fotomodela, manekenki, pjesma je moj izbor. Definitivno pjevanje. Kakva je Marija kao mentorka? Marija, koliko te je usmjeravala? Da li je stroga, da li je... Pa kako kad? Stroga je kad treba da bude stroga. Šalimo se kad trebamo da se šalimo, ali je, ne znam, da sam mogla bolje izabrati, mislim da nisam. Ko je birao pjesme? Marija. Koje će pjesme biti? Večeras ću pjevati Suknjicu od Tanje Savić i original Nataše Bekvalac. Naravno, kako koji prijesek bude. I pjevat ću, da... Šta ćeš pjevati? Možemo ovo isjeći. Molim. Možemo li sjeći?